lijepo molim, ako ste gledali kolegu Bilobrka dok ste postavljali to pitanje, kao što naravno da ja nisam tu stručan, zbog toga smo i rekli uvodno da se provode i provodit će se ne samo obdukcija, već i određena sudsko-medicinska vještačenja kako bismo jednostavno dobili što preciznije informacije. Mi ne želimo i ne možemo, niti imamo indicije na temelju kojih bi uopće išli u smjeru u kojem vi idete, a to je li netko nešto objavio ili nije objavio, uglavnom je objavio sve ovo što oko čega se vodimo dijalog oko nekoliko zadnjih pitanja, je, ja ne znam iz kojeg izvora, iz izvora ministarstva unutarnjih poslova nije. Znam da smo dali jučer priopćenje o svemu onome što u tom trenutku nam je bilo poznato. Znam da odjel za medije komunicira sa vama, prema tome nemojte da, mislim, moj prijedlog da ne vodimo razgovore na temu što je negdje neki portal objavio, jer je on to negdje od nekoga čuo. Kad bi išli tim putem, ne samo ovaj slučaj, nego svi slični slučajevi, ne samo kad je u pitanju policija, pitanje gdje bi nas to uvelo.